Nije bila toliko u žiži, ali ona je... Možemo nas... Aha, mogu si, pardon, ajde, dobro, dobro. Možete, na distanci. Evo jedna tema, ponovit ću ako možda nisu dobro ovoga zvučnici kamere čuli, dakle, koja možda proteklih mjeseci i godina nije bila toliko u žiži, ali zapravo uvijek je ona tu, važna, izuzetno važna i iz nekoliko razloga. Vi dobro znate, nema sada potrebe, niti mi je namjera ulaziti previše u nekakvu prošlost. Vi dobro znate od kada je Vlada donijela odluku da promjenama zakona, Hrvatski sabor izglasao te zakonske promjene, da se dogodi i napravi takozvana konverzija kredita u švicarskim francima. Taj sam čin je za sobom povukao ili imao kao neku vrstu okidača čitav niz pravosudnih postupaka pred različitim sudištima i sudovima, a isto tako i između različitih partija, odnosno odnosa u tim slučajevima i sporovima. Ja ovdje danas i razlog ove današnje naše tiskovne konferencije isključivo vezan uz pravosudne postupke koje su pokrenule banke protiv Republike Hrvatske pred međunarodnim, odnosno domaćim sudovima. Inače, dobro znamo kada govorimo o arbitražnim postupcima pred međunarodnim sudovima, kako iz nekakvog našeg iskustva Republike Hrvatske, a tako isto tako i iz iskustava drugih zemalja globalno, možemo izvući nekoliko, ja bih rekao, zajedničkih karakteristika takvih procesa i takvih postupaka. S jedne strane, u pravilu govorimo zapravo o procesima koji dugo traju, pa sami sa sobom podrazumijevaju i značajne financijske efekte, prije svega nevezano na ishod bilo kojeg spora, sa sobom normalno podrazumijevaju i visoke troškove kako pravnika, odvjetnika, vještaka i općenito samih postupaka kao takvih. S druge strane, zajednička karakteristika je da u tim procesima sam ishod sporova je neizvjestan, bez obzira na sigurno sve argumente koje u pravilu jedna i druga strana podnose, da je ishod kao takav neizvjestan. I treća stvar, i tu bi se također vrlo usko povezao i sa ovim našim slučajem i slučajevima, a to je između ostaloga i takozvani reputacijski efekt samih tih arbitražnih postupaka. U ovom trenutku ili do evo ovoga što ću objaviti danas, je protiv Republike Hrvatske na Međunarodnom sudu za rješavanje arbitražnih postupaka u Washingtonu trenutno 13 postupaka. Trenutno 13 postupaka, a sad ćemo vidjeti, odnosno čuti, koji će biti efekt ovoga što ću reći. Dakle, govorimo i o tom, nazovimo tako, reputacijskom dijelu. Sve ovo vrijeme, pravni zastupnik Republike Hrvatske, dakle onaj ko nas zastupa, Državno odvjetništvo je uključeno. Ja ću iskoristiti ovu priliku i samom Državnom odvjetništvu, a i pojedincima. Oni će se naravno prepoznati u mojim riječima, se zahvaliti, jer cijelo vrijeme su vodili jako konstruktivan dijalog sa Vladom i sa svima nama koji su bili uključeni. I ja bih rekao jedan vrlo, vrlo dobar i aktivan, konstruktivan pristup koji je više nego potreban. Upravo taj naš dijalog je zapravo identificirao ove tri stvari o kojima sam malo prije rekao, koje su zajednička karakteristika inače arbitražnih postupaka, a u ovom našem slučaju ja mislim da možemo u potpunosti konstatirati isto. I na taj način smo otvorili put za razgovor sa bankama, odnosno kreditnim institucijama, o načinu i pronalaženju nečega što bi bila vansudsko rješenje ovih sporova. Dakle, mislim da kada govorimo o tim troškovima, mislim da i dugotrajnost i financijski efekti takvih sporova nikome nisu u interesu, pa mislim da smo tu na neki način otvorili jedan put za kvalitetan dijalog koji je svih ovih godina trajao, ne samo mjeseci, nego i godina trajao. U međuvremenu su se događali i neki efekti koji nisu u potpunosti bili, ja ću reći ovako, niti predvidivi, niti željeni, poput recimo korona krize ili dva razorna potresa u Republici Hrvatskoj, ali bilo je i nekih stvari koje smo priželjkivali i radili na njima, poput daljnje uskladbe sa europskom regulativom, a isto tako i naš proces prema uvođenju eura. Sukladno svemu ovome o čemu govorim, dakle, meni je danas drago da mogu potvrditi da je postignut dogovor sa 6 banaka koje vode procese i postupke
pred Međunarodnim sudom za rješavanje investicijskih sporova u Washingtonu, pred domaćim sudovima, a isto tako i one koje još u ovom trenutku nisu pokrenule takve postupke. Ono što je bitno za reći da temeljem ovog postignutog dogovora u 4 postupka pred ICSID-om u ovom trenutku odmah nastupa suspenzija, dakle zaustavljanje svih postupaka i procesa. Sam ICSID, sam međunarodni sud ima neke svoje procedure i korake koji traju određeno vrijeme, nekakvih 6 mjeseci smo predvidjeli, unutar kojih je potrebno ispuniti sve korake, nakon kojeg dolazi do trajnog odustajanja od arbitražnih postupaka, odnosno nakon toga i od bilo kojih eventualnih budućih sporova. Ono što je najvažnije reći, dakle, ova suspenzija koja je stupila na snagu, koja između ostaloga se može lako provjeriti, su to sve međunarodno, odnosno javno dostupni podaci, ona sa sobom podrazumijeva da od tog trenutka nema nikakvih radnji, aktivnosti, pa onda nema niti dodatnih troškova. Isto tako, sam dogovor koji je postignut ne podrazumijeva i ne nosi nikakve financijske obveze za sam državni proračun Republike Hrvatske. Ja ću ovim putem reći upravo ovo što sam malo prije rekao, onog časa kada je otvoren dijalog sa bankama i kreditnim institucijama, ja moram reći da je taj dijalog cijelo vrijeme bio konstruktivan i ja se također i njima zahvaljujem na ovome pristupu, što su prepoznali između ostaloga napore koje vlada svih ovih godina činila upravo na unapređenju poslovnog okruženja u Republici Hrvatskoj, stvaranju svih onih dodatnih i poboljšanih uvjeta za stimuliranje investicija svih vrsta, dakle ne protežirajući bilo koju, možemo reći tako, segment gospodarstva. Vi znate i sami da su naše sve mjere, bilo da govorimo porezno, neporezno, administrativno rasterećenje, horizontalne prirode, dakle apliciraju se i primjenjuju jednako na sve, a isto tako već spomenuti proces daljnje uskladbe ispunjavanja novih i nadopunjenih, unaprijeđenih standarda Europske unije, kao i proces uvođenja eura. Sigurno da element našeg ulaska u devizni tečajni mehanizam 2 i ono što se odvija sve ovo vrijeme i što će se odvijati još neko vrijeme, proces uvođenja eura, je nešto gdje smo također našli, ja bih rekao, visoku razinu razumijevanja i suglasja upravo i sa samim kreditnim institucijama, odnosno bankama. Da se vratimo malo još na sam proces, odnosno što je do sada poznato bilo. Dakle, mi smo na ovaj način sa ovim dogovorom otklonili potencijalnu obvezu državnog proračuna u iznosu od najmanje 2,5 milijarde kuna. Zašto kažem najmanje 2,5 milijarde kuna? Zato što već od spomenutih 6 banaka, za jedan dio njih imamo specificirane tužbene zahtjeve u smislu iznosa financijske prirode, bilo da govorimo o iznosima u eurima ili u kunama. Međutim, isto tako imamo i situaciju da kod nekih banaka nisu niti specificirani u ovom trenutku iznosi, a dvije konkretno banke nisu do sada niti pokretale, a temeljem ovog ugovora niti neće pokretati te ovoga postupke. Dakle, ja u pravilu ne volim i neću odgovarati, odnosno govoriti na bilo kakav hipotetske scenarije, ali prema svemu ovome s čim raspolažemo, to je dakle minimalni efekt od 2,5 milijarde kuna. I zadnji dio što bih još rekao, a to je na tragu onoga što smo, odnosno što sam rekao na samom početku, dugotrajnost i sama neizvjesnost ovog procesa. Do sada, po osnovi ova 4 slučaja pred ICSID-om, Republika Hrvatska je za troškove suda, odvjetnika, vještaka i svih onih koji na neki način se podrazumijevaju kao troškovi arbitražnih procesa, do sada platila 127 milijuna kuna. Samo pokušavam dati do znanja, odnosno predočiti koliko su zapravo, o kojim velikim i visokim iznosima govorimo, a u isto vrijeme, evo, sa ovim dogovorom sve to staje, odnosno nema više nikakvih dodatnih radnji po osnovi ovih procesa što se tiče 6 banaka. Za 2 banke procesi se nastavljaju dalje, postupci kao takvi. Mi ćemo nastaviti dijalog i sa tim bankama i dalje i vidjeti da li ćemo u razdoblju koje je ispred nas moći i u konačnici sklopiti ovakvu vrstu ovoga dogovora ili će ovoga to ići nekim drugim putem. Međutim, ono što je najvažnije, ponavljam još jedan put, za 6 banaka smo dogovor postigli. Evo, tu bi stao i naravno rado odgovorio na vaša pitanja.
Hvala, evo izvolite Ivana, onda prva moš. Dobar dan, Ivana Brkić-Tomljenović, Nova TV. Na što se država obvezala? Dakle, zašto su banke pristale na ovo? Što ste im dali za uzvrat? I ako možete reći koje točno su ove 4 banke gdje nastupa suspenzija? Upravo, hoću odmah, može. Evo, znači, upravo ovo što sam i rekao, dakle, prepoznati su napori na stvaranju i unapređenju poslovnog okruženja kroz različite vidove horizontalnog pristupa, što smo činili svih ovog godina, paralelno sa time i daljnju uskladbu našeg zakonodavstva sa pravilima, direktivama i općenito standardima Europske unije, kao isto tako i korak dalje koji se tiče samog procesa uvođenja eura. Banke su prepoznale da su u okviru naših, naravno, mogućnosti i svega onoga što smo učinili, unaprijeđeni ti uvjeti i poslovno okruženje, gdje smo na taj način poslali jasan signal da su investicije u Hrvatsku svih vrsta više nego dobrodošle i da ne bismo dolazili uopće u nekakvu problematiku da nešto činimo kontra bilo kakvih prava investitora, stranih, domaćih, ovih ili one vrste. Što se tiče samih banaka, dakle, do sada su pred arbitražnim sudom u Washingtonu i pred domaćim trgovačkim sudom pokrenuti postupci od strane Zagrebačke banke, Raiffeisen banke, Erste banke, potom OTP banke. Postupak je između ostaloga pokrenuti od strane Addiko banke, odnosno Societe Generale, koja je nije specificirala taj zahtjev. Dvije banke koje do sada nisu podnijele te postupke, odnosno pokrenule postupke, su PBZ, Privredna banka Zagreb, i Sberbanka. Dakle, ovaj dogovor se odnosi na 6 banaka, ponovit ću onda još jedan put i njihove, o kojima se bankama radi, dakle Zagrebačka banka, Privredna banka, bez obzira što nije pokrenula postupak, isto tako i Sberbanka, Erste banka, Raiffeisen banka i OTP banka. I dakle, ima Hrstićan, jedna televizija. Je li dakle riječ nagodba uopće prikladna za ovo što se ovdje dogodilo? Nije posebno jasno. Dakle, vi govorite o tome da su banke zadovoljne tijekom razvoja zakonodavstva u proteklom razdoblju, ali ne govorite o nikakvim konkretnim dobicima ili probicima. Je li se vlada na neki način izravno ili neizravno obvezala za bilo kakvu kompenzaciju bankama? Da. Upravo to kako i sami kažete i nastavno i na moje riječi i vaše pitanje. Dakle, ponovit ću još jedan put, ovaj dogovor ne podrazumijeva nikakve financijske obveze za Republiku Hrvatsku i za sam proračun. Što se tiče svega onoga što je do sada učinjeno, svih ovog godina i mjeseci, dakle, sigurno da je bila osnovna intencija da se popravljaju i unapređuju poslovno okruženje i investicijski uvjeti. Opet ću ponoviti, za sve jednako. Dakle, bilo da govorimo o kojem segmentu gdje se netko može na više ili manji, veći ili manji način prepoznati, ali činjenica je da je to zapravo bila osnovna ideja. Paralelno sa time, procesi koji se vode, bilo za uskladbu s Europskom unijom, bilo za ulazak u eurozoni, su tome još dodatno doprinijeli, ali isto tako moram spomenuti i procese koje ipak nismo niti predvidjeli, a nažalost niti htjeli i željeli. I tu se također prepoznala i okolnosti COVID krize, isto tako i samoga potresa. Dakle, sve skupa kada gledate, ono što je bilo od samog početka važno za reći, dakle, temelj ovih naših razgovora je da bez obzira na odvijanje postupaka i procesa pred pravosudnim tijelima, da mi ne prepoznajemo da je nekakva šteta učinjena, odnosno da bi trebali dogovor trebao podrazumijevati nekakvu vrstu izravnog obeštećenja ili ovoga što vi kažete kompenzacije. No, govorili se o nekakvoj kompenzaciji koja bi bila možda ne toliko izravno povezana, ali bi banke mogle računati na to, recimo na buduće smanjivanje obveznih rezervacija i tako dalje. Dakle, bilo koji drugi način da im se još dodatno olakša poslovanje na hrvatskom tržištu. I ono što je bitno ovdje je da sve to vrijedi i za one banke koje možda neće pristati na ovakav dogovor ili nagodbo. Što je sa bankama u austrijskom vlasništvu? Poznato je da Austrija nije izišla iz tih bilateralnih sporazuma. Tu ste baš dobro i rekli, zapravo kada smo imali nekakve izmjene, recimo poreznog zakonodavstva, koja god segment, dakle smanjimo stopu poreza na dohodak, on nije samo za zaposlenike u ovom ili onom segmentu gospodarstva, nego je za sve koji ispunjavaju te uvjete, ili bilo da govorimo o porezu na dobit ili nekom trećem elementu, isto tako i kod nekih neporeznih davanja administrativnih i sl.
Slična tema i ovo o čemu govorite. Dakle, kada govorimo o obveznoj pričuvi ili rezervi pri Hrvatskoj narodnoj banci, to je u ingerenciji samostalne Hrvatske narodne banke, nezavisne, ne bih tu previše komentirao, međutim mogu reći ono što je isto tako jako dobro znano. Dakle, kada gledamo naš bankarski sustav i uspoređujemo ga sa drugim zemljama Europske unije, odnosno eurozone, stopa obvezne rezerve je značajno više nego što su regulative i direktive i u konačnici praksa u drugim zemljama, pa i neki segmenti sami koji možda nisu vezani izravno uz regulativu, ali posredno imaju veze, poput recimo adekvatnosti kapitala, stope adekvatnosti kapitala, gdje u Hrvatskoj više nego dvostruko veća nego što je recimo prosjek Europske unije. Jedan dio na koji pretpostavljam da se također referirate je i problematika osiguranja depozita, sanacije banaka. Vi znate da smo kao naš put prema eurozoni uskladili to zakonodavstvo. Dakle, onaj kompletni sanacijski dio je prešao na jedinstveni sanacijski odbor pri razini Europske unije, dakle bankovne unije, odnosno jedinstveni sanacijski fond. S druge pak strane, Hrvatska narodna banka je odgovorna za onaj dio sanacije banaka koji ne podliježu pod ovaj europski dio. U konačnici imamo i našu dojučer državnu agenciju koja se zvala Državna agencija za osiguranje depozita i sanaciju banaka, a sada je samo Hrvatska agencija za osiguranje depozita, dakle isključiva ovlast u tom dijelu. I kada gledate taj segment, recimo koliko su banke i koliko do sada uplatile i kakva je situacija sa sustavom osiguranja depozita, tu bi nekoliko podataka samo iznio. Dakle, neću reći prosjek, ali u velikoj većini zemalja, i u konačnici tako i direktiva propisuje, da je minimalno potrebno 0,8% ukupne osigurane štednje imati na takvom jednom fondu, iz kojega u konačnici, ako dođe do pada, propasti ili koji god već termin koristili banke i aktivacije sustava osiguranja depozita, da se iz njega isplaćuje. Ja ću samo ponoviti, kratko, građani naši to dobro znaju, ali nije zgorega za ponoviti. Do zadnje financijske krize stopa ili visina osiguranja depozita je bila 100.000 kuna. 2008. godine, krajem 2008. godine, taj iznos povećan na 400.000 kuna. Sjećate se, razlog za to je prije svega tada bio zbog one financijske krize. U međuvremenu izmjenama direktive taj iznos je povećan na 100.000 eura i Hrvatska je na toj razini, plus još dodatnih 30.000 eura za one eventualne, recimo, jednokratne isplate. Primjerice, vi prodate stan i u tom trenutku su se novci našli na vašem računu, dogodilo se osigurani slučaj, pa da se barem taj jedan manji dio podrazumijeva. Dakle, imamo sustav koji je usklađen sa pravilima Europske unije. Hrvatska u ovom trenutku je među top 3, ja mislim, zemlje u Europskoj uniji po visini ukupno pokrivenih osiguranih depozita. Sa krajem prošle godine mi smo dosegnuli razinu od 2,62%, a opet ponavljam, za veliku većinu i sukladno direktivi obveza je 0,8%. I mi smo na tom tragu između ostaloga i promijenili naš zakonodavni okvir da se Hrvatska agencija sada, kako je sukladno našem razgovoru sa europskim institucijama oko ulaska u Europsku uniju, fokusira isključivo na sustav osiguranja depozita, pa imamo onaj osnovni fond koji je minimalno 1% i on je kao takav tu. S druge strane imamo dodatni fond od 1,5%, znači de facto 2,5% prema zakonskom okviru i dalje u Republici Hrvatskoj kao takvoj ostaje. U svakom slučaju, namjera i onoga prvog dijela vašeg pitanja i ovoga sada što objašnjam, svako smanjivanje nekakvih vrsta troškova i svega onoga što je teret za poduzetnike, pa tako i za banke, namjera smanjivanja istoga je da se taj novac onda kanalizira drugim putem prema onima koji su ciljani. U ovim okolnostima mislim da se svi dobro slažemo i činjenica više nego potrebita aktivnost banaka upravo u ovom kratkom roku za kreditiranje i financiranje naših poduzetnika i građana za likvidna sredstva, a u nekim idućim koracima za nastavak investicijskih ciklusa kada krenemo naravno putem oporavka. To je na tragu između ostaloga i ovoga ukupnog okvira o kojem govorim. Što se tiče austrijskih banaka, dakle, i problematike
onih bitova, dakle ovih bilateralnih ugovora o zaštiti, jel, ulaganja, znači imamo tu europsku praksu, nisam pravnik, ali evo probat ću koristiti ovoga maksimalno korektan rječnik da ne bi nešto krivo rekao. Imali smo i nekakve prakse, međunarodne europske prakse, poput slučaja ACME-a, koja je između ostaloga dovela do toga da je onda bila preporuka i nalog u konačnici da se ti ugovori stave van snage i da se sve pokrije sa razinom jednog multilateralnog međudržavnog ugovora, čiji je potpisnik između ostalog i Republika Hrvatska i brojne zemlje Europske unije. Međutim, kao što i dobro kažete, za Austriju ona još uvijek nije. I ne bih ulazio niti u razloge za, protiv, zašto ili slično, nije na nama da to tumačimo, ali činjenica je da je razlog zašto su banke i pokrenule proces pred Međunarodnim sudom u Washingtonu, dakle ICSID-om, bilo utemeljenje na ovim bitovima. Mi smo temeljem naloga koje su europske institucije naložile svim zemljama članicama, propitkivali, odnosno uputili službeni upit za nadležnost samog suda, jer do sada, koliko ja znam, samo dvije zemlje, ne bih ih izgovarao da ne bi ispalo sada nekakva možda kriva konotacija, ali niti jedna europska zemlja ili zemlja s kojom se mi želimo i hoćemo uspoređivati do sada nije se oglušila na upite Međunarodnog suda. Dakle, mi smo odgovorili, ali isto tako smo propitkivali, ali isto tako dobili smo na neki način odbijenicu. Sve to skupa u konačnici je dio ovoga procesa o kojem govorim. Samo da ne bi bilo zabune, neke banke ste spomenuli u više navrata, dakle za koje dvije banke se nastavljaju ovi postupci? I drugo pitanje, kako očekujete da će se ovaj dogovor odraziti na sudske postupke koje banke imaju sa privatnim korisnicima? Znači, dvije banke s kojima nismo postigli dogovor, odnosno možemo reći da se postupci nastavljaju kao takvi, ali i dalje smo otvoreni za razgovor, su Addiko banka i Societe Generale. Za Societe Generale mogu reći to je banka koja je dulji niz godina bila prisutna na hrvatskom tržištu, više nije. Međutim, u isto vrijeme vodit ćemo dijalog i sa njima i na neki način probati doći do nekakvog rješenja. To su dvije banke s kojima ovdje nije ugovor. Ovih šest imamo dogovor, s tim da opet apostrofiram, neke od njih su već, različiti su bili trenuci kada su pokretani postupci. Međutim, neke od njih također nisu niti pokrenuli postupke, a svejedno su dio ovoga, nazovimo tako, dogovora. I drugi dio, Mladen, pardon, samo još jedan put. Aha. Ono što sam rekao na početku, sam zakon i sve ono što je zakonodavstvo koje je ticalo se konverzije kredita je sa sobom imalo, kako sam rekao, okidač za brojne pravosudne postupke. Ja ovdje govorim samo isključivo o postupku koji se tiče tužbi koje su banke pokrenule protiv Republike Hrvatske. Dakle, svi ostali postupci nisu dio ovog ugovora, dakle ovoga što se tiče individualnih partija protiv banaka, različitih vrsta sudova na domaćoj, na međunarodnoj razini, oni nisu dio, ovdje govorimo samo isključivo o postupcima banaka protiv Republike Hrvatske pred međunarodnim i domaćim sudovima. Dobro, znači li onda ovo da banke nigdje neće nas tužiti za švicarac, ovaj dogovor? Tako je, da. Tako je, da, s tim da kažem, još jedan put moram apostrofirati, koraci koji jesu ispred nas je sada suspenzija. Suspenzija je kao takva, mislim, se već i vidi na stranicama Međunarodnog suda. To je ono što sam malo prije rekao, evo, to je jedna dobra stvar. Od tih 13 slučajeva, sada 4 nestaju. I to je sigurno reputacijski gledano za Republiku Hrvatsku značajan iskorak. To je potvrda vladavine prava, to je potvrda našeg odnosa prema investitoru i između ostaloga, ja bih rekao, i dobra pozivnica investicijama u Republiku Hrvatsku. Međutim, u isto vrijeme, znači, potrebno su ispuniti neke korake, nakon tog procesa suspenzije ide trajno odustajanje kada i sud također provede svoje neke određene procedure kao i sve ostale stranke u ovom postupku. Možemo li sada, ako smo... Mislim da ima još jedno pitanje, kolega Krstić. Pitanje u vezi švicarca, ali ne u vezi tužbi banaka protiv države, nego onome što se istovremeno događa na Ustavnom sudu, dakle u građanskim postupcima. Dakle, istovremeno koincidencija htjela da je Ustavni sud danas treba odlučivati o tome, ipak će sutra. Znam da ne možete izravno komentirati, ali ako Ustavni sud donese odluku protiv banaka,
onda će sasvim sigurno njihov položaj na domaćem tržištu biti nešto teži nego što bi bio da njihove tužbe budu uvažene. Kako vi očekujete da bi to moglo utjecati na bankarsko tržište ako banke doista budu morale platiti još znatne iznose? Kao što je bilo do sada, u svim slučajevima do sada, takvih različitih vrsta pravorijeka je bilo. Uvijek sam se suzdržavao od bilo kakvih komentara i nakon samog pravorijeka, a pogotovo prije. Tako da uopće ne bih dovodio u svezu, jer ta dva, nazovimo tako, predmeta, bez obzira što imaju nekako ishodište u istoj tematici, nisu po ničem ovoga povezane, ne bih dovodio uopće u svezu, niti ovo današnje naše obraćanje, niti ovoga današnje ili sutrašnje, što ste sami rekli, ovoga objavu Ustavnog suda. Dakle, ono što hoću reći još jedanput, dakle, mi gledano iz perspektive iskustava naših dosadašnjih, a i međunarodnih iskustava, procesi na međunarodnim sudovima koji su dugotrajni, financijski vrlo izdašni i na neki način teški. Samo ovaj podatak koji sam iznio, 127 milijuna kuna koji smo do sada platili, na neki način govori u prilog tome. Dakle, ni ne dođemo čak još ni do problematike glavnice. Troškovi, kamate i sve ono ostalo se na neki način gomila. I sa tom mišlju praktički je i ovaj dogovor postignut, da se jednostavno zaustave takvi procesi, takvi postupci i otkloni bilo kakva prijetnja u budućnosti, jer tko god bio u nekom trenutku, i mi kao vlada i neki naši prethodnici i neki naši sljedbenici, odnosno koji budu došli nakon nas, se suočavaju sa presudama sudova po različitim osnovama. I onda kada gledate, nerijetko glavnica uvećana za kamate i troškove, govorimo o jako velikim iznosima, vrlo često kamate, troškovi čak i nadiđu ukupnu vrijednost glavnice. Dakle, mi smo prije svega bili fokusirani upravo na ovaj proces i ne bi ga dovodio u svezu niti komentirao išta ovoga van njega. Meni malo sad nije, mislim, još uvijek mi nije jasno zašto nakon toliko vremena, toliko godina, odjednom su sad banke shvatile da ne znam, što čuvaju hrvatsku reputaciju, zašto odustaju, što konkretno dobivaju za uzvrat? Teško mi je reći i ulaziti na neki način u argumentaciju samih banaka, ali ponavljam još jedan put, mislim da je u zajedničkom interesu, ili barem mogu pretpostaviti da nikom nije u interesu, ti dugotrajni procesi koji, kako sam rekao, tih 127 milijuna kuna s naše strane, pretpostavljam da su i banke imale velikih izdataka. S druge strane, ovaj segment o kojem sam govorio reputacijski i iz perspektive postojećeg stanja, gospodarskog i šireg društvenog, a i nekakvog budućega, i u konačnici, mislim, ono na kraju što ću reći je zapravo da smo jasno pokazali da ova vlada gleda i vidi naš posao i sve što činimo u prezentaciji između ostalog Republike Hrvatske kao zemlje koja je prijemčiva za investicije, koja privlači investitore i želi investicije domaće, strane, ove ili one vrste koje će generirati gospodarsku aktivnost, zaposlenost, rast plaća i sve ono što vrijedi s tim. Znači, ovdje možete jamčiti da niste s njima dogovorili nikakve izmjene, recimo neke zakonske regulative koje bi njima išle u korist. Ja sam sad ovdje pojasnio malo prije kolegi Hrstiću odgovarajući, dakle, sve ono što smo napravili do sada i što je dobro poznato, sve su to zakonske izmjene, sve su to koraci koji su se... Za buduće. Što se tiče buduće, da, to točno kako sam i rekao. Dakle, ovdje sa ovim trenutkom proces staje kao takav, naravno vi ne možete predvidjeti... Zakonskim izmjenama za budućnost, dakle... Možete li jamčiti da ništa niste tako dogovorili? Vi sad od mene tražite ono binarno da kažem da ili ne. Mogu vam jamčiti da nema financijskih obveza za Republiku Hrvatsku, da sve ove aktivnosti koje smo učinili su bile sastavni dio, nazovimo, onoga što je dovelo do ovoga dogovora između banaka i nas, na način da u konačnici se prepozna poboljšani uvjeti za poslovanje, smanjeni troškovi i stimulativna investicijska aktivnost. Ministar Ilija Radić, RTL televizija. Tu ispred sam sreo saborskog zastupnika Hrebaka. Osmijeh mu je od uha do uha. Znači li to da su dogovorene izmjene zakona o HGK i na koji način, što one točno donose, pogotovo za poslodavce, koliko će se plaćati članarina u budućnosti? Pa ja sam mislio da on se isto osmijeh zbog ove teme, ali dobro, ja ne bih tu ništa puno rekao. Mislim da Marko je već iskomunicirao prema medijima danas u rano popodnevnim satima, čini mi se u 13 sati će biti sastanak parlamentarne većine, odnosno koalicijski sastanak ovdje, mislim, jel, u zgradi Banskih dvora. Nakon toga će se sigurno biti i izjave za medije, odnosno...
Strpite se do koalicijskog sastanka. Prosim, imam ja još jedno pitanje. Molim vas samo još pojašnjenje vezano za ovo. Znači, ovo što ste rekli da je 2,5 milijarde kuna otklonjena potencijalna obaveza, to se znači isključivo odnosi ispred suda u Washingtonu, s obzirom da ste spominjali i Trgovački sud u Zagrebu. I jedan je dio na Trgovačkom sudu. Koji su omjeri, koliko je pred Trgovačkim otklonjeno, koliko pred... Pola milijarde mogu te iznose na Trgovačkom sudu, samo trenutno, mislim da je 482 milijuna je pred Trgovačkim sudom u Zagrebu, a ostali iznosi ovoga, kako kunski, tako eurski pred Iksidom, od ukupnih 2,5 milijarde kuna. I to je, opet ponavljam još jedan put, baš tu napomenu, najmanje 2,5 milijarde, to je temeljem ovih pokrenutih postupaka i izrečenih tužbenih zahtjeva. Ima li još pitanja? Evo, kod vas je osmijeh. Evo. Evo, je pojavila se informacija da je Martina Dalić nova predsjednica uprave Podravke, imate li, odnosno da će biti sutra. Prvi imate glas li? Za mene. Nemam komentara, zaista prvi glas. Biste li voljeli da se Martina Dalić vrati? Dakle? Prvi glas. Ili ona dobro radi? Mikrofon, molim vas, ajde, samo dajte. Dobro, ajde, Ilija. Ilija, ništa nam ne želite odgovoriti osim ovog što je tema danas. Ajde, pa želim, pa evo, ajde. Odgovorio sam vezano za ovoga koalicijski sastanak, ali mislim da još nije ni počeo. Molim, idemo dalje. Izišli su javnost primanja gospodina Burilovića. Dobro. Je li vas osobno kao potpredsjednika vlade i ministra financija smeta što predsjednik Hrvatske gospodarske komore ima veća primanja nego, na primjer, vi osobno? Pa ja bih mogao sad stvarno ovdje o problematici i politici plaća pričat, pa vjerojatno bi zakasnili na ovaj sastanak parlamentarne ovoga većine i vjerojatno bi dočekali njegov završetak. Ja mislim da što se tiče ukupne politike plaća, mislim da to je definitivno jedna tema o kojoj se treba voditi računa. Nevezano sad samo isključivo za ovaj segment, mislim da ste već čuli na neki način poruke i od strane vlade i od strane HDZ-a, a to ćemo između ostaloga vidjeti danas možda i više detalja nakon ovoga sastanka, što i na koji način se gleda i vidi budućnost Hrvatske gospodarske komore. Što se tiče politike plaća, mislim da kriteriji vrednovanja samoga posla, doprinosa ukupnoga, kako u državnoj upravi, tako i javnom sektoru, pa i širem javnom sektoru, trebaju biti zapravo oni ključni ovoga uvjeti. Vi znate i sami da mi i dalje imamo nekakve, a možemo reći tako i složenosti u samom sustavu, koliko vam je poznato ili nepoznato, ali recimo kada mi razgovaramo, pregovaramo, dogovaramo recimo sa našim socijalnim partnerima, sindikatima, povećanja osnovica svih ovih godina se odnose samo isključivo na službenike. Ne sad da me krivo sad ne biste shvatili, molim vas, i da ne bi sad iz toga izašlo nekakvi krivi zaključak, ali recimo dužnosnici, pravosudni i tako dalje imaju različitu vrstu. Dakle, prije svega već imamo u tom nekom sustavu mogućnost da se to sve skupa svede na nekakvu usporediviju, jednostavniju, transparentniju mjeru. S druge strane, i te okolnosti koje se tiču nekog šireg javnog sektora sigurno treba uzeti u obzir. I ja sam apsolutno za to i o tome smo između ostaloga i pričali, sigurno da je nažalost COVID, a onda i potresi, imali svoj jedan odvraćajući čimbenik, jer se sjećate i sami da kada je bio još onaj zadnji štrajk u javnom sektoru naših učitelja, da smo između ostalog rekli da ćemo na politici plaća raditi. I radit ćemo, mislim da tu treba napraviti ovoga. Može, ima prostor za iskorak. Još jedno pitanje, dakle, ispravite me ako griješim, ali od jučer je obojana ona jedna siva zona u pitanju fiskalizacije, kada su u pitanju automati, kafe aparati i slično. Kako to sad izgleda, kako izgleda fiskalizacija po tom planu i kako će se kontrolirati to sve? I za kraj, molim vas, ako možete da mi prokomentirate najavljeni prosvjed ugostitelja za sutra, što očekujete, kako ih umiriti? Dobro. Što se tiče fiskalizacije samoposlužnih uređaja, vi znate, tu ću ponoviti, dakle, taj zakon je promijenjen još prije više od 2 godine. Prijelazno razdoblje je bilo 2 godine, gdje smo dali svim onim koji se bave tom aktivnošću, vlasnicima, da se prilagode. I možda u ovim nekim zadnjim fazama, i tu ste vi ovoga činili svoj posao, dobar posao, mediji, a to je da ste prenašali komentare. Možda veći fokus na jajomate, mljekomate koji su bili predmet nekih rasprava, iako uz dužno poštovanje prema njima, ali kudi kamo manji broj u ukupnoj nekakvoj masi. Ukupno jajomata i mljekomata brojimo manje od 100 na ukupnoj razini. Mi smo pretpostavili negdje oko 15 tisuća
trenutno, prema našoj evidenciji koju smo sada temeljem ovoga stupanja na snagu, dakle tog prijelaznog razdoblja, preko 17.000 samoposlužnih uređaja. Ono što je bila cijelo vrijeme naša intencija, da želimo između ostalog uvesti u red i u taj segment, a da probamo i ne napravimo nekakve dodatne troškove, odnosno evo, konkretno u slučaju mljekomata i jajomata, znači da će te eventualne troškove Ministarstvo poljoprivrede njima kompenzirati. Znači, nije obveza fiskalizacije značila izdavanje računa, nego povezanost softvera u samom aparatu sa serverom i softverom porezne uprave, da mi znamo da je određena narudžba ove ili one vrste jaje, kava ili keks naručena u nekom samoposlužnom uređaju. Sigurno će to dalje doprinijeti ukupnom dodatnom redu u cijelom sustavu, jer ako spominjem brojku od 15 ili od 17.000 samoposlužnih uređaja, naravno da možemo dovoditi određene zaključke da li smo imali punu sliku stanja koje se događa u našem gospodarstvu, odnosno u sustavu fiskalizacije. Inače, fiskalizacija, evo, završio je mjesec siječanj, pa samo kratko da vas izvijestim, što se tiče fiskalizacije ukupne, u padu negdje oko vrijednosti računa oko 10%, s tim da sličan obrazac ponašanja se događa kao što je bio i proteklih mjeseci. Trgovina na malo, poglavito trgovina prehrambenim namirnicama, je na indeksu 100, dakle na istoj razini kao i lani, a recimo djelatnosti, prije svega, to je uvod u odgovor na vaše iduće pitanje, turizam, a poglavito ugostiteljstvo sa značajnim padovima od preko 70 i nešto posto, s tim da naravno i u tom segmentu ima razlika. Hoteli, restorani kojima ipak oni jesu zatvoreni, ali imaju mogućnost dostave, njihovi padovi što se tiče restorana su manji nego što su naravno padovi ugostiteljskih objekata, odnosno kafića, ono što kolokvijalno kažemo. Dakle, nastavno na ovo vaše drugo pitanje, dakle sutra prosjed, ono što uvijek mi kažemo, legitimno pravo svakoga da kaže na određeni način, naravno svi se nadamo uvijek bilo kojim vrsti prosvjeda to bude u skladu sa zakonskim uzancama, a sada i u skladu i sa epidemiološkim standardima i mjerama propisane od stožera, da kažu ili ne kažu, odnosno iskažu svoje zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Vi znate od samog početka, baš upravo segment ugostiteljstva i općenito onaj dio koji se odnosi na uslužne djelatnosti je cijelo vrijeme, ja bih rekao, pokriven. Prva tri mjeseca od izbijanja COVID-a smo imali horizontalno za sve sektore, a nakon toga naglasak je bio u potpunosti na ovaj dio uslužnih djelatnosti. Proteklih nekoliko mjeseci, poglavito od kraja 11. odnosno početka 12. kada je nastupio, možemo reći tako, novi val zatvaranja odlukama stožera i vlade, uveli smo još jednu dodatnu mjeru, pokrivanje dijela ili ukupnih fiksnih troškova, koja je sada na snazi za mjesec prosinac. Protekli dana u Ministarstvu financija, prošli petak, smo kolegica Brnjac i ja primili jedno izaslanstvo isto od udruge ugostitelja, čuli između ostaloga njihove komentare, sugestije, prijedloge, pa smo između ostaloga i promijenili uputu za pokrivanje ovih fiksnih troškova u mjesecu siječnju. Dakle, više nije uvjet kao što je bio u prosincu plaćanje računa prvo, pa onda kompenzacija od strane države. Ako niste u mogućnosti, država vam uplati taj račun, odnosno pokriva dio ili ukupni račun, a vi ste onda ga dužni podmiriti u roku od 8 dana. Znači, naš dijalog je, ja bih rekao, kontinuiran. Svi smo svjesni da okolnosti su takve kakve su. Ponovit ću još jedan put i ono što je proteklih dana, i ja bih rekao svima u javnosti poprilično jasno, Hrvatska u ovom trenutku i već neko vrijeme ima, možemo reći tako, i najliberalniji sustav. Mi smo s početkom ovog tjedna, dakle od jučer, otvorili škole i za učenike od 5. do 8. razreda, dakle de facto skoro svi, znači izuzev 1. do 3. razreda srednje škole, idu u školu. Dobar dio aktivnosti od samih dućana, proizvodnih aktivnosti, pa evo sada ponovim i neke druge, su i dalje u snazi, u funkciji, naravno uz pridržavanje epidemioloških mjera. Kada se uspoređujemo s drugim zemljama, vidimo puno, puno rigoroznije, ja bih rekao, oštrije mjere, a u konačnici imamo situaciju da su brojke i trendovi još važniji od brojki, to je dobro potpredsjednik Božinović rekao, trendovi su zapravo jako važni, trendovi su trenutno dobri, treba ih nastaviti i da sve skupa vodi prema tome da ovaj proces relaksiranja i relaksacije se nastavi i da svi skupa dođemo u situaciju da u jednom trenutku možemo otvoriti prostor za novu, ja bih rekao, kvalitetnu pripremu ne samo turističke sezone, nego općenito gospodarske aktivnosti u Hrvatskoj. Ono što smo puno puta apostrofirali, ja koliko god cijenim i poštujem
i volim i značaj samog turizma prepoznajem. Neću reći samo turistička sezona, nego ukupno gospodarska aktivnost. Ministri ove vlade, uključujući i vas, bili su česta meta povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa. Jeste li u svijetu toga zadovoljni ovom posljednjom presudom kojim padaju u vodu sve one odluke povjerenstva koje se tiču kršenja načela dobroga upravljanja? Vjerujete li da je povjerenstvo izlazilo iz svojih zakonskih okvira i izvornog mandata ili to na neki način kod vas izazvalo neke pozitivne osjećaje ili ne? Pa evo, sad će ispast da vama uvijek nešto ne komentiram vaše pitanje. Kao i odluke sudova, tako i odluke povjerenstava, pa čak i kad su se ticale mene osobno, sam nastojao ne previše komentirati i suzdržavati se od bilo koji komentar, ali svaki put sam isto rekao, kad je bio nekakva pravorijek, presuda ili što god, da ću iskoristiti naravno sve ono što imam kao pravni lijek, kao zakonski mogućnosti i nastaviti naravno taj proces. Ja ću vas samo podsjetiti da u jednom od postupaka koji se vodio protiv mene i gdje je presuda bila da sam povrijedio načela djelovanja, taj čuveni članak 5, da sam pokrenuo između ostaloga i tužbu, dakle isključivo ne na proceduralnom nego na materijalnom osnovi u smislu propitkivanja takve odluke i između ostaloga dobio presudu u svoju korist od strane Upravnog suda, vraćeno je na ponovni postupak, a sada na novo Visoki upravni sud, ne samo moju nego i čitav niz drugih, na neki način potvrđuje. Sad, da li je to sad malo veći ili manji smiješak na mom licu, svi dobro znamo i svi koji to prolazimo i smo prolazili, naravno, uopće ne dvojim po pitanju ovoga obveze naše ponašanje. Ja sam od prvog dana govorio da radim u skladu sa povjerenom dužnosti i sa javnim ovlastima, ali evo, u konačnici kada gledate sve skupa, sigurno da mogu reći i određenu vrstu zadovoljstva, iako ponavljam još jedan put, moje osporavanje te presude je se prije svega odnosilo na materijalno činjenični dio, a ne samo na nekakav proceduralni dio i tu bi samo jednu malu crticu, ako mi dozvolite, obzirom da jučer kada sam vidio u pojedinim medijima refleksije na toga, ja ću samo podsjetiti da između ostalog trebamo ovoga proanalizirati za što je netko od dužnosnika, u ovom konkretnom slučaju moja malenkost, pokrenut postupak i što je presuda kao takva značila. Pa da se ne povezujemo svi skupa pod isti zajednički nazivnik na ovaj ili onaj način. Ali evo, to je moja više ovako osobna refleksija, mislim da ćete shvatiti o čemu govorim. Još kolega Sirovica, pa ćemo zaključiti. Evo još samo, spomenuli ste malo prije ove fiksne troškove koje će se nadoknađivati. Jel imate podatak koliko je poduzetnika zatražilo to i koji je to iznos koji će država platiti? Da, znači ovako, evo ako mi dozvolite, možda imam i zadnji raspoloživ podatak, jer mi kolege iz Porezne uprave šalju to dva puta dnevno, ali ću reći evo podatak sa jutros, dakle 2618 zahtjeva, od čega je 1556 prihvaćeno, to je 60%, 59%. I ukupni iznos je negdje 18,4 milijuna kuna. E sad, ako mi samo dozvolite opet, jer ništa ne odgovaram kratko, pa neću ni ovo. Uglavnom, ovoga, da, eto, u prosjeku sam ok, ovoga, kad zbrojite. Dakle, što se tiče ovih podataka, iskoristit ću i ovu priliku. Dakle, mi kad smo radili kalkulacije i sve skupa kada smo gledali za pokrivanje dijela fiksnih troškova, računali smo sa većim iznosima, odnosno brojevima onih koji će aplicirati za ovu mjeru. Prihvaćam argumentaciju da su neki u problemima što se tiče likvidnosti i podmirivanja tih troškova. Za mjesec prosinac ostaje onakva pravila kakva jesu. Pozivam naravno obveznike, poduzetnike, obrtnike, svi one koji su imali pad veći od 60% da podnesu zahtjev. Mi smo osigurali ta sredstva i želimo naravno, kako smo i rekli, pokriti dio ili sve ukupne fiksne troškove. Naša osnovna bazna kalkulacija je bila negdje na razini od 250 milijuna kuna mjesečno. Ta mjera je sada produljena i za mjesec siječanj. U samoj kalkulaciji se ne mijenja puno. Mijenja se samo u onome dijelu da smo prihvatili ovu argumentaciju koja je došla u smislu toga nemamo više likvidnosti toliko da možemo platiti račune, dajte nam podmirite pa da mi podmirimo račune. E, to je jedina razlika, ali što se tiče kalkulacije, ona i dalje ostaje na tih 250 milijuna kuna mjesečno, povrh one mjere koja je već, ja bih rekao, dobro znana i tradicionalna, očuvanje radnih mjesta
koje Hrvatski zavod za zapošljavanje isplaćuje. Pa evo, i ovim putem, kao što smo i neki dan pričali na Ekonomskom fakultetu, koristim priliku, to sam i neki dan predstavnicima Udruženja ugostitelja također na lijep način zamolio ih da ovoga pronesu ovaj glas, da jednostavno ljudi imaju mogućnost e-porezna, dakle ne podnose se računi u fizičkom obliku izjava da su podmireni kao takvi, a za mjesec siječnja više neće morati niti takvu vrstu izjave da su podmireni, nego da će ih podmiriti. Dakle, moramo ipak imati nekakav mehanizam kontrole, odnosno da zaštitimo interese poreznih obveznika da ne bi došlo do nekih manipulacija. Hvala kolega, ovime ćemo zaključiti konferenciju. Za prvi glas. Prvi glas. Prvi glas. Pozdrav.